Zvjezdice koje ne gube sjaj više od 30 godina. Zagrebački djevojački zbor u najljepšem adventskom programu ponovno u Slavonskom Brodu. Program mi se čini da je upravo ovog koncerta sjajan. Dapače, čini mi se da je program rijetko ovako kvalitetan, s jedne strane je kvalitetan estetski na vrlo visokoj razini, a s druge strane je i prigodan jer je adventski. S najljepšim predbožićnim ulomcima svjetske i domaće literature. Sastavljamo od akapela programa, programa uz orgulje, programa uz harfu, bit će tu svega, jedan program hrvatskih skladatelja, Mozart, Bach. Svoje glasovne mogućnosti, uvježbanost i poseban senzibilitet zvjezdice su pokazale i kroz djela Franka, Schuberta, Vivaldija. Imao sam prilike se još jednom uvjeriti zapravo u ovom prekrasnom ambijentu naše crkve, da je riječ o fantastičnom vježbanom zboru, o izvrsnoj vokalnoj tehnici, o jednom iznimnom odnosu prema glazbi i profesionalnosti koji od djece i od mladih traži i uspijeva dobiti Zdravko Šljivac. Ne mogu zamisliti život bez glazbe i jako rado dolazim na Zvjezdice jer tamo svi se zajedno družimo i zajedno pjevamo i nitko se ne natječe ko će bolje, ko će glasnije, nego svi radimo kao neka lijepa djevojačka skupina. Tu sam ja taj koji često daje mi energiju, ali inače moram vam reći, to je doista istina. Ja kažem, nekad imamo subotom ili nedeljom rijetko probu, mi ne trebamo ići. Mislim na misu uvjetno rečeno, nama je ispovjed i pričest svaka proba tamo. Ja odlazim, dolazim umoran, bez volje, možda i loše volje, a odlazimo svi pjevajući i u jednom sjajnom raspoloženju. Uz djevojački zbor u nastupu su im se pridružili članovi gudačkog kvarteta Libra. Na harfi Dijana Grubišić-Čiković. Te mlada sopranistica Tanja Ruždijak koja je ostavila bez daha svojim glasovnim i interpretativnim sposobnostima. Sve je rezultiralo nezaboravnim glazbenim doživljajem kakav znaju prirediti samo vrhunski profesionalci koji glazbu izvode znalački, no iskreno iz srca.